Nakon incidenta koji se u poslijepodnevnim satima dogodio ispred fitness centra u bulevaru Milutina Milankovića na Novom Beogradu, Čedomiru Jovanoviću je pozlilo i njemu se ukazuje pomoć u ovom objektu. Jovanović je ležao na jednom od stolova i primao je neku vrstu terapije, dok se oko njega nalazi nekoliko osoba. Podsjetimo, Jovanović je pre nekoliko dana izašao iz bolnice nakon što je preležao koronu. Pripadnici policije su prethodno uzeli iskaz kako od njega, tako i od supruge Jelene, koji su optuženi da su danas u poslijepodnevnim satima nasrnuli na advokata Dejana Dubojeća. Jovanović je inače najavio da će se obratiti okupljenim novinarima čim mu bude bolje.